Vrijeme nam je kao u posljednjim vremenima. Vrućina, sparina, pa nevrijeme. I to kako nevrijeme? Pogled na nebo i zemlju asocira i na neki grčki mit. Kao da su se bogovi na Olimpu posvađali sa Zeusom, pa svi u ruke uzeli munje, gromove i sve strijele nebeske. I u ljutnji ih pobacali na zemlju. Nad Lošinjem je prohujao rijetki tamni oblak u Istri ralice usred ljeta. U Đakovu najezda štakora. Snaga groma uzela je jedan ljudski život. Iako lokalizirani vatreni jezici požara i dalje su plamtjeli splitskim područjem, po liniji spaljenog tla na Crnim brdima u Rupotinama bilo je jasno da je vatra stigla u blizinu kuća. U Splitu prosvjed. Tog dana gorilo i pored groblja u Solinu, prije toga i na Svilaji, na Dinari. Ovo su namjerni požari. Ovo nije slučajnost. Nešto se mora poduzeti. Oni nama lažu da su ovo iskra iz dalekovoda ili bilo šta od vlaka, iz kočnica, to je nemoguće. A evo fešte od Rajčica, da ne bude baš sve crno, ima i dobrog. Berba je počela i sve će biti otkupljene i prerađene. Veća potreba za otkupom tjera proizvođače i na veću proizvodnju. Fantastičan je to rezultat. Agrokor u kontekstu Rajčica biznisa nitko ne spominje. Prilično je nejasna priča oko kredita Habora, Nexus grupe, Zagreb montaže koju lova nije trebala u tom času, pa je to ostala u Agrokoru i tako dalje. To će valjda razjasniti državno odvjetništvo kad predmet bude obrađen, kao i stvarnu ulogu faktoringa. Počela je ipak isplata malim dobavljačima, tim paketom nisu obuhvaćeni mali dobavljači koji su robu plasirali preko posrednika. Njihovi organizatori proizvodnje će biti u 8. mjesecu odlukom će dobiti financijska sredstva, tek tada će moći isplaćivati svoje kooperante. Ako to košta, ne znam koliko ćeš ti novac zato, ja ću tebi platiti to 1:3. Dakle, nisu u pitanju novci. A ovo je snimka koju je novinar Drago Hedel pustio u javnost. Tvrdi da ga je sve vremenski HDZ-ovac Franjo Lucić pokušao podmititi. Kad me nazvao, ja sam očekivao da će mi on ponuditi sastanak. Međutim, on je ponudio novac, što me potpuno šokiralo. Lucić pak to negira, ali se oglasio priopćenjem kojim kaže da je podnio ostavku na sve funkcije u stranci. Unatoč, eto, po njemu netočnim Hedlovim navodima. Što je točno, utvrdit će oni koji su za to zaduženi, a oporba je u pravu kada traži da se preispita Lucićev mandat te njegovo članstvo u Odboru za europske poslove. Ali ova epizoda s Lucićem otvara drugu dimenziju problema te stranke i bjelodano pokazuje kako je Plenković u zadnji čas da provede unutarstranačke izbore i pokuša sa HDZ-a skinuti stigmu klijentelističke organizacije, čiji je jedan dio članstva u kombinacijama s ozbiljnom lovom, pa će učiniti sve da tu lovu i zaštiti, uključujući i pokušaje postavljanja svojih pijuna u lokalnim policijama, sudovima i tužiteljstvima. Jalovi kompromisi sa uvijek jednima te istima u ime izbornih rezultata su samo bumerang za HDZ. Proračunske smjernice također govore da se sve svodi na mir među biračkim tijelom, pa će više love uz ostale dobiti, pazite, i državni službenici. Liječnici, nastavnici, no, ništa. Pa se nemoj čudi da nam ljudi odlaze. Ono što HDZ-u za sad ide u prilog je samo loša oporba, koje karakterizira opća bezidejnost i zvuči poput pamfleta iz 50-ih, a ne agende moderne socijaldemokratske stranke 21. stoljeća. Nama je cilj da Hrvatska postane pravednija zemlja, da postane uspješnija zemlja, da postane zemlja u kojoj su jednostavno nejednakosti manje. Dakle, mi moramo ići prema tome da nejednakosti u Hrvatskoj postanu manje, da svakom bude dostupno obrazovanje bez obzira kakvu dubinu džepa imaju njegovi roditelji. Nakon brojnih razgovora s predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem odlučio sam kako ću i dalje nastaviti obnašati dužnost potpredsjednika vlade i ministra obrane. Riješena je dvojba should I stay or should I go. Damir Krstičević ostaje ministar obrane. Cijela priča zakuhala se nakon što je predsjednica iz Salzburga prozvala vojsku zbog požara, pa je krenulo laganini prepucavanje između nje i premijera nakon Krstičevićeve emotivne reakcije. Mi bi rekli ljuske reakcije usred takve tragedije koja je Krstičevića za razliku od mnogih drugih evidentno pogodila. Kad nađete tako malo dijete koje je uplakano, prvo ono što čovjek u sebi osjeti potrebu da pomogne, da da sve od sebe, da spasi to malo dijete. Svih je potresla vijest o malenoj djevojčici ostavljenoj ispred crkve u Sesvetskom Brestju. Pronaći roditelje pomogla je baka. Policija ih je privela i određen im je pritvor. Malena ima i 3-godišnjeg brata. Oboje su privremeno smješteni u dom za nezbrinutu djecu. Pregledom je utvrđeno da djevojčica nije bila zlostavljana, niti je zapuštena ili neuhranjena. Ma tko znao kako je tu obiteljskoj drami riječ. Glavno da je dijete spašeno.
U tjednu koji je za nama, Manivel je napravio još jedno financijsko izvješće za Svetu stolicu i utvrdio da se uz ostale na računu kardinala Bozanića nalazi 25 milijuna kuna. Papa Benedikt XVI. Odlukom proprio motu je prvi put u povijesti stavio kontrolu nad vatikanske financije. Kontrolira ih mehanizam Europske unije, a Benedikt se u svojoj odluci, koja je kanonski zakon, pozvao na bilateralne sporazume između Europske unije i Svete stolice, što je u tom času izazvalo veliki otpor dijela visokog klera i izaziva ga i danas u Franjinu pontifikatu. Sve u svemu, nadbiskupija je priopćila da je riječ o donacijama mjesnoj crkvi iz kojih se financira dio tekućih crkvenih potreba. I za kraj, barakude. Nakon 10 godina ponovno svjetski prvaci. A što reći osim hvala vam i bravo.